Tragovi krvi. Na mjestu zločina. Na Brutalan način ubio. Svi su znali za njegovu prošlost, ali nisu mogli ništa učiniti. Sve je bilo uzalud. Dobrodošla na Mjesto zločina, prvi heladski čukran podcast. Ja sam tija. Ja sam Filip. Sa sam shvatla da nisam ove. ali ne čuješ se toko. usta? stvarno? Ne, mislim da ne. Na nam se. Pa, sad kad se malo rekla, možda malo. Na nam se da neće. Ma, okay. Postoji mogućnost, jedna mala, da se ovdje u našim, e, osim tidnog odvratnog mljackanja cijelo vrijeme, da se čuje... Skinuću. Ok. O, gospođo. <laughs> Skinula sam. Wow. Jedina prava reakcija. Anyway, ako čujete nekakvu malu jeku, ili možda da se naši glasovi drugčije nekako čuju. O, zbog čega bi to bilo, pa Filipe? ja mislim da vi imate dobar sluh, slušatelji dragi, zato što smo mi u drugom prostoru trenutno. What? Ali vi koji nas malo dulje pratite ili znate malo o našem setupu, znate da mi imamo mikrofone, zvučnu karticu, laptop, stolce, stol. Gdje smo mi to točno da bi mogli drugčije zvučati? Ajme, ne. Molim? Da. Možda hmm? imamo sada svoju hmm? pr... Kancelariju slash studio, Ovdje. tako je, tako je, tako je. Da. E, mi smo u našem novom uredu, u novom prostoru. E... Totalno nenadano. Znači, ovo je ono kad ti se jednostavno nekako poklopi sve. Tako je. U manju od jedan dana. Doslovno dva dana. Da. Znači, jedan dan sam vidjela, aha, gle to se iznajmljuje. super cijena, lokacija savršena, Tako je. ljudi s kojima smo tu isto savršeni, mm -hmm. no, za sad. <laughs> Tako da, ono, kao, Tako bilo je, da. let's do it. Mi smo doslovno prošlo epizodu kad smo došli snimat, uh, si ti rekla, Isuse, gledaj ovaj prostor, ovo bi moglo biti super, zašto ne? i sad ovu epizodu snimamo već u tom novom Is, prostoru. Da. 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 Znači vrlo brzo, vrlo ekspeditivno, kako i treba biti. E, i zato želimo reći još nismo ispunili ovaj prostor, tu smo došli, da. složili stol i krenuli snimat, kao to je biznis ispred svega, ne? Mogli smo mi reći joj moramo uzeti jedan dan na slobodno, ali nećemo zbog vas. Da. E, tako da još nismo ispunili ovaj prostor sa stvarima, nemamo još svašta, prazan prostor, možda bude malo jeka, mm -hmm. jebi ga. Izdržat ćete. Da, izdržat ćemo baš. i mi. Ali svaka sljedeća epizoda bi trebala biti sve bolja. Oda. Kako budemo popunjavali Oda. prostor. Pa onda možda i neki noviteti. Sad kada imamo neki prostor, oh. hmm, vidjet ćemo. Sve ćemo vidjeti. Okay. Dobro, Na. mi ćemo se dogovoriti. Tako je. Osim toga, ništa. Ovo je najbliže Halloweenu što mm. se tiče epizode. Što se ikad bilo. <laughs> Tako da, je vrijeme za još jedan neriješeni slučaj. Tan, tan, tan. Je li to zadnje? Generalno, ikad kućama. Zadnji kućemo. ikad nerješeni slučaj, pa zadnji za neko da, vrijeme. Da, i koji, reći. I koji je neriješen Zapravo svi ostali su rješeni na svijetu. Ovo je neriješeni nerješeni. Fokusirajmo da, se onda da, da ga rješimo. Da se, ajmo, kada ovo završimo, onda smo, onda smo gotovi. Da, <laughs> da uh, ovo je dosta poznat slučaj. Iskreno, ne znam zašto baš... I, Jel' i Hvala. Kad si, kad si mi rekla kao ovaj, zna se, o ovom slučaju se zna, priča se o njemu, ja sam pomislio, aha, ok, dobro, ajmo vidjet. I onda sam pročitao od njemu i kao, i? Aj. zašto why zašto, da, je to zašto je to tako to zato je bijeli muškarac u pitanju sad taj je oko njegovog nestanka ta mm. neka pompa ne znam. jednostavno ne sam zato što je muškarac ok fine nego ti kao circumstances je svima su jako ja ne znam priđati jednostavno <laughs> okolnosti mm -hmm. pod kojima je nesto da. su svima kao full sumnjive. Mm malo disagree, Ka naravno da neke stvari jesu zato što nemamo pojma gdje, jasno ali ja imam neka potencijalna objašnjenja mm -hmm. s time da, želim isto tako reći da nisam sigurna za sve, jer opet naravno neke oprečne informacije i tako dalje što se naravno. tiče ulaza i izlaza iz, iz tog kompleksa, ne znam točno kako izgleda, da, jer nisam bila tamo još, <laughs> još, da tako da vidit ćemo kad dođemo do tele. Kad dođemo tamo, ali, tako. Jer mi sada mi smo putujemo, imamo karte. koferi su ovdje i mi idemo tamo. Tako je. A gdje je to tamo? Ohio. Ohio. Hm. Krenut ćemo naravno od početka. Naš današnji subjekt je Brian Randall Schaefer. Rođen 25.2.1979. u Ohio. Okay. Njegova majka je Renée, ona je medicinska sestra, jako su bili bliski. Čača Randy i još imam jednog mlađeg brata po imenu Derek E, za Brana su rekli da je bio jako dobar u školi, ima super ocjene uh -huh. i planiruje studirati biznis i tehnologiju, ali kao njihovi su, njegovi su mu malo onako gurali da ide u medicinu, okay. što je on zapravo se složio i rekao kao imate pravo. A, dosta različite oprečne karijere, rekao bih. Nekakav biznis, ono moment nasprav nekakve medicine. Pa da, da, da On okay. Onda rekao bi da te ne može baš neku gurnu tu medicinu. Kao, ajde, ajde, sviđa će ti se, bit će ti dobro. Kao, a... Pa sigurno on imaju neke predispozicije, ali opet ja znam da često roditelji, ono, kao, da. Malo, guraju. Budi, budi doktor, zašto da. ne? On je igrao bejsbol, igrao tenis i tako bio je dosta onako sportski Vrlo, vrlo je tip. ono atletski bijeli muškarac u Americi. Da, i visoko, onako, da, da, zgodan, da. da. Dakle, pa, da. da, je, zapravo. I na kraju je uh, završio mikrobiologiju, bi oh. dišao za, za to, tako je. Folje je volio glazbu, mm -hmm. ja se tu mogu naći u njemu. O, mm -hmm. o, oh. oh, <laughs> <laughs> glazbu, imao je čak u srednjoj. Okay. Imamo ameriško izkustvo, volio... vse ovo o njemu. Da. da pa on igra, igra bejzbol, ima domač brata, ide študirati, ima bend in srebrne. Da, mislim, ima bend in športski tip, to običajno ni baš jedno z drugim, da ide vjek. Zato kažem, da je ono vse ubačeno voli... v eno osebo. Da. V oružje ima puško. Jaz zelo je volil Jimmyja Buffetta, ki okay. je quote. Island escapism promovirao, kao ono, pobjegni na otok, da. život na otoku pijenje Margarita, mislim, apsolutno. Ja ne znam, li nikad spominjala u podcastu. Margarita <laughs> ne, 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 nego. Yes. <laughs> ne nego da smo kad smo pisali taj diplomski za faks uh, moj friend najbolji slash cimer i ja fantazirali o tome da ćemo otići na rubu kao zašto mi ovo sve radimo nema smisla kao Mislim. money chasing Naravno. Uh, karijera ovo ono jebe što. Tako što idemo se presediti na rubu tamo ćemo imati neki svoj evo sad, sad bi to napravila sad kad pričamo da. o tome ćemo neki svoj mali kokter ban na plaži. To, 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 to. to ćemo uvoditi, do toga ćemo živjeti. Da. E, ješćemo ono, kokose, ananas, mm -hmm. bla, znači bla, isključivo <laughs> sirova djeta. E, I I ćemo Da, pićemo cijelo vrijeme. Mm. I imaćemo mali moped kojim idemo Absolutno. do grada, u, pod navodike, u poštu mm. i tako, jer nemamo mobitele ili ništa. pošta je vrlo važan. Da, simens, da, da, da tako. pa tako se dopisujemo se istine, sa roditeljima istine, istine, i sa prijateljima. Istine, istine, istine. I u principu vodimo taj biznis, uh, onako znaš slamnati oni mo momenti palme i tako dalje. I onda, pošto je on gej, uh -huh. onda u jednom trenutku mi ili poslovimo dijete ili nešto napravimo. Jasno. I taj mali je ono, mali tarzan koji se okolo penje svuđe, ono, okay. surfa na kornjačama i tako. Da, da, da. Sve smo, sve smo smislili. Okej. Okay. Ku, kužim. Da, tako da Zanimljivo. iskreno sad, opet, opet mi sad Evo, dođe da se to preselim. To. Da pošaljimo poruku sada i kaži, e, se sjećaš našeg plana? Da, on sad ima stanu u Londonu i radi za Google. Ima jako dobar posao. Hmm, Ali pa, iskreno mislim, ja mislim da bi da mi, se baš ja, ja mislim da on bliže onda tome nego ti. <laughs> Jer mogu misliti da je samo, ajmo se maknuti od svega. Dobro. Da, eto tako malo Ovo, ovo moje fantazije. Da, ovo tu je vrlo važan segment ove priče. To da on to želi. Da, činjenica da on kao aha, kako bi bilo zanimljivo samo otići od svega. Da. Možda. Mm. Da, za to se jako puno ljudi uhvatilo kasnije. Možeš. Reći ću šta mislim o tome. Jako mi zavirato da znate. A, a, također je volio Pearl Jam, jo, ako ima tipa neko njihovo tetovažu i tako. Znači stvarno ono, veliki fan muzike generalno. Okay, okay. Kad je bio na faksu, upoznao jednu curu koja je so studirala medicinu po imenu Alexis. Uff. Alexis, a ful mi je shit skrik od u glavi. Dobro, e. dobro ime. Alexis iz dinastije. Što nije Alexis u dinastiji. Ne, no, on pojme nisam gleda dinastija. Ali si gledao ti shit skrik? Ne. Isu... Znam, mm. znam. Prekini, Mislim da smo doslovno imali istu ovakvu, istu ovo, u nekoj epizodi. zato što ne mogu vjerati u još uvijek. Sam. Ima pjesma jedna o Alexisu. Uglavnom, okay. ko zna, zna. I sad, to je sve znači, divno i krasno. Međutim, ima jedna tragedija koja se dogodi 6.3.2006. godine. Njemu majka a, umrla od karcinoma. I to je užasno pogodilo cijelu familiju, naravno. Zasno? On, reka sam, je bio full blizak s majkom. Mm -hmm. Uh, njegov čača je full po to, u neku depresiju isto. O, kako neobično, imamo jednu funkcionalnu obitelj u našoj priči. mogu samo malo, roditelji su zajedno i vole se. Da. Neko je umro i ljudi su pogođeni oko toga. Kako, neobično, ne ja ne znam, ne znam kako reagirati uopće na ovo. Uh, A, isto nije baš bilo dobro, jer naravno smrt, mislim, Jasna. tako važne figure u životu je užasno traumatično iskustvo, on je prolazio kroz baš užasan period, ali dalje je kao bio dobar na faksu i tako, ono, imao neke svoje mehanizme, ono, da, da, survival, jel' da, da uspije preživjeti. I cura Surf, je bila... Je na kornjačama. Da. Cura je bila tu uz njega isto. I on je čak nje u jednom trenutku kao rekao e, šta misliš, da samo pobjegnemo od svega, da sve ostavimo za sobom. Oh, to je drugi put. <laughs> I ona mm, ja ne bi. Mm -hmm. Ali ok. No, ja ovdje imam DM u blizini. DM. Da. <laughs> Kao da, ako pobjegnemo neki pusti otok, to nemam. Njegov čača mu u jednom trenutku dao ček za školarinu, jer oni plaćaju faks 1000 milijuna dolara, to smo već uh, rekli je. u jednom od prošlih epizoda. Međutim, on nikad nije taj ček stavio prema toj škularini hmm. sad nisam sigurna je li to su li re, kao je li ovo što su rekli znači da ga nije uopće unovčio Novčio, da. ili samo da ga nije ono stavio prema plati, toj znači da. ono možda ja ne znam šta se možeš pogoditi sa čekovima i da. u Americi da. možeš li poći u neki ne, možda čak ni u banku nego ne znam na poštu ili negdje tako ne da. znam gdje možeš da. se unovčiti dosta je, dost je, dost je velika razlika ako nije uzeo uopće te pare, da, da. naspram, aha, da, pare su novčane, ali niko ne zna di su. To je dosta, veliki, dosta velika razlika u svemu tome. Je. Of, dakle, dobro. Da. E sad ovako, dolazimo do tog dana, okay. tog kobnog dana, uh -huh. 31.3. Ne znamo je li kobni. Nemamo pojma, no. ali mislim da je. Jest. O -o. 2006. godine, okay. njemu je gotova, gotova samo mu predavanja, 30. Za taj. Aha, Zato okay. što imaju spring break. Spring ja smo u Americi. Break. Ja bi full... To smo pričali već do sada. Onak sto puta. Je, ja, spring bili, bili break su film. spring... Taj moment. Sure, apsolutno. Samo ma, minus James Franko, možda. Ja možda sad. Samo James Franko. <laughs> to reču. Ali... Pa je to tako ćemo ih razvojiti. Može, apsolutno. Ali... Uh, mislim da smo i prišli, ali Spring Break, ne, ne bi želio zapravo više. Okay. Želio sam reći kao, u, apsolutno da, da promijenim se mišljenje unutar te rečenice. Ali sam skušio malo, ne mogu više. Da, kao takve Prestar. stvari. Da. Prije nekog vremena možda da, on neki američki spring break iskusi da vidimo točno šta se mm -hmm. tu, kako to izgleda. Ali ja imam feeling da je to ono, oni odu dolje na Floridu, da. kao biljun ljudi na da. plaži, da. di ideš, spe, no, dobro, u more ideš pišat, ali kao, meni onda, malo neki zrče moment, a to je moja najgore mora. Da, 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 da. S tim da je ovo još ono prlja, kao ono nije organizirani bar, nego su svi ono po plažama. Pjesak da. svugdje. Ne. Fakat ne. Da. Mislim da je ono tipa šest likova na jednu ženu, kao ono po... Uh. Ne, mislim kao ono... Uh, uh, jao. <laughs> pa kao Kao u količini ljudi koje je tamo mm. omjer muškaraca. Omjer, okay, da, To Ne kao, nisam implicirao ništa. Okej. Okay. On je također planirao da će on i Alexis otići u Miami na putovanje. I sad ljudi su neki spekulirani uh -huh. da će on možda nju zaprositi. Aha, okay. Međutim, to nije... U miami -u nije... na spring breaku. <laughs> Daj se potrudi barem minimalno. <laughs> Ali to nije bilo 100%. Okay. Jer je jako puno da. spekulacija i priča uh -huh. oko ove priče. Razumijem. Svi misle da znaju nešto. Tako je. Mm. On je za tu večer, znači, lik je, ono, učio nenormalnu podlagu, ispite, bla, bla. Bio je užasno umoran i neispavan, ali svejedno je rekao, znaš šta? Mm. Ja sam sad mlad, Tako je. ja sad mogu Bravo. i ja sad hoću. Bravo. Ići ću vanka mm -hmm. na ni manje ni više nego neki bar crawl. Na šta? Bar crawl. Do bara, okay. da. I to ono puziš, zapravo, da, da, jer ne. si jer sam, Mislio sam da si rekla bark roll. <laughs> ja, prosim, šta se tu rola? Jo, to je to neka ameriška vloga? Odlično, nekaj. Tu rola veš. Rollat. Rolf, rof. rof. Ja, da pas. Šta pas radi? Zapravo to so dve komande, ki jih daš psu. Bark in roll. Jaz sem že krenil, ampak me želel ja, sem potrditi. To je zelo lupus. <laughs> v glavnem on ide na bar crawl. Oke. Okay. Ali bar hopping, če hočeš, ti draže. Može. Fun fact, jaz sem eno vrijeme... Organizirala bar crowlu v Dubrovniku. Se rečeš? Ja. Cool. Okej. Okay. Sedaj sem imela 20 let, preden sem odšla v Anglesko. Za strance. Ja, radela sem v hostelu, uh -huh. bilo mi predobro, bil je formalni hostel, mogla sem biti kakovogodje, nisem se morala napraviti. Ali e, za črupke naš, ali samo po dogovoru. <laughs> I onda sam rekla, ok, gle, oni su svi, on, backpackeri su, znaš, on, znaš Australci, Englezi, isliti, bla, bla, bla. Ono Ekipa samo sretna da je živa još. Da. I onda bi ti ja otišla s njima na par tih mjesta mm. i ono bih ostavila klubu i rekla, ok, idem jača. I to bi malo bilo too much. Da? Kao, ma da, pa znaš kako su, oni A, su, si morala ići s njima? Jer ne. samo reći kao je, to došli je tu, moj, tu, tu Ja sam to doslovno organizirao. Da. Cool. Tako da sam ja mogla što god što želim. Što god si željela, da. da. I super mi je bilo poznati ljudi. Uglavnom, okay. tako da, mišla to bi to super. moglo si mlad, kad si mlad je super. Hm? Da, misliš da bi sad mogao prolaziti? Ja bi se sad ubila da ga, da ga sad radim sa 35 godina. Da, ne, da ti radiš, ali da organiziraš. Ali ja, ok, ne znam, ah, yes. <laughs> pre, pre dugo. Uglavnom, e sad, znači on je planirao da ići na to sa svojim frendom, koji mu je bio cimer, ali koliko sam skužila da taj lik, Clint se zove, by the way, Ajme. Taj lik zapravo nije e, u tom periodu živio kod njega. Znači, da je on neko je otišao valjda od putova i onda je okay. on stajao kod ono, možda neko ho sitanje, okay. sitanje ili nešto tako. Znači, kao ono, jednom cimer uvijek cimer. ne, samo možda taj period, ne znam, tjedan dana ne pošao tako nešto sam skužila kroz priču. Jer ima toliko različitih strana hmm. i toliko različitih ljudi priča različite stvari Mogu. da ono sve nekako hearsejas to, ne mi se to baš. Hmm. Međutim, tu večer je on prvo otišao na večeru sa Čačom i Čača je rekao da je vidio da je full iscrpljen, da je umoran i da mu je rekao kao, gledaj, ja mislim da ti je bolje da možda danas preskučiš uh -huh. pa da uno, neki drugi put iziđeš vanka jer očito si ful umoran i on kao, lol, ne, ne možeš <laughs> Jedino skakanje koje će biti će biti bar hopping. <laughs> I čuo se sa svojom curom, Aleks, koja nije bila u tom gradu, uh -huh. nego je bila u drugom gradu u posjeti svojim roditeljima Jaz moram posjetiti ja posjeti oba svoja starša, žal mi je. Ne morem biti tu s tem večeras. Sošo, zakaj? Bah me je moja mama specifično pitala, da pridem. Moja mama, čisto da. Aj me, užasno, baš ružno. E zdaj, njihova vez. Oh, Aj, šta, šta, šta je ovo? Šta je ovo? Dizanje obrovi, otvaranje Zas? oči in vse. No? Da, dol si mi poslednje treba početi na botoks. Uglavno, da, njihova vez. Ja me, ne ja mislim nego izgleda da je tu bilo neš, nekih onako. Trzavica. Da, mm. Izgleda da on nije baš bio naj, mm, bolji, jer A, najbolji. Najbolji prema njoj. Kao? Da, u smislu A. ne ono fizičkog nego nasilje nešto tako. Mm. nego u smislu onako jako puno flerta s drugim ljudima, mm. potencijalno možda i nekih drugih stvari. Aha. Ne znam sto posto tako da ne želim govoriti, ali tu su neke naznake. Kožem. Znači nešto da, daleko da smo mi možda... bili od prste, da. E, ovdje. <laughs> ja bih rekla. Daleko smo tu bili od prsta, no? <laughs> ja bih rekla, da. Dobro. E sad, znači tu večer oko 9, 9 i po. mm. -hmm. Brian i Clint zapravo piju kod njih doma, mislim, jedni u stanu. I onda idu prvo mm -hmm. u jedan bar koji je zapravo, to je u biti u sklopu jednog kompleksa u kojem imaš tipa i kino i tako neke stvari, mm -hmm. restorani, znaš ono, neki, ko, nije mol ali, ali, pa zato što manje. nisu butige, nego onako baš kompleks u kojem imaš barove i tako, okay. imaš to vani takve neke stvari. Ja sam u Manchesteru isto je mm -hmm. bio jedan, e, nešto tako slično. Mislim, meni je to iskreno malo dno kao okay. ti barovi, nekako je ono... Pa mi, i meni se čini kao da je isti vibe kao kad imaš u molu nekakve stvari. Isto takve. Kao ono, nećeš ići, ono, imaš neke kafiće, restorane i takve stvari pored Kina u nekakvim mm -hmm. centrima, ali ono, nije da ćeš tamo ići kao o, idemo Da, Dalje jesu, to je bio dosta onako baš studentsko A, mjesto. Dobro, da. Kužem. Jer ono, neki, neki miksi, kao mikst, uh, mješano piće ti je bilo uh, 1 dolar. Da. Da bar. <laughs> ne, užas. to je znači dno Ja sam radila, stalno je jebote nešto pričam za sebe, ali <laughs> nije bi ga. Ja sam radila u Manchesteru jedno vrijeme u baru uh -huh. koji je imao studentske noći. Okay. To je bilo katastrofa, okay. to je najgore. Jer oni bi se svi tako slešali. Znači bilo ti je tipa dupla vodka, Red Bull pod navodnike. Uh -huh. I definitivno to nije bilo, to nije bilo ništa bilo kao duplo, Red Bull. Ništa do bilo, bilo u to se Red do, To se donosilo nekakvim ono bačom, <laughs> skoro s onim znakom naš poizanu naj. <laughs> Uh, znak i u tim bačvama, znači to je toliko odvratno bilo, ali dupla votka to je bilo, mislim, dvije ili dvije po funte. Dupla. Dupla. Oni su se ubijali u tome. I onda kao ne smiješ ih, kad, kad, su full pijani, ne smiješ im više davat piće. Da, da, da. Ali, aj ti reci. Da. Jer ono se počne, oni se počnu svađati s tobom. Tako da je jako puno problema. Ali da, tako, ono, tako da ja totalno kužim taj moment mm. tog studentskog bara. Mislim, oni su u Americi. Ali da. mislim da ali isto nisu to, daleko, mislim, da. Uvijek ima manijaka koji će se izbijati i ekipe koje će pit. Da. Tak, da. Taj bar se zove Ugly Tuna Saluna. Šta misliš? Daj mi atman? sekundu samo. Moram, moram, moj mozak mora ovo procesuirati. Samo Meni da je, je čak kao pan. Ugly, ugly tuna, tuna, bi mi funkcioniralo smiješno, Aha. ali saluna mi je samo uh. kao... Oh. Sa kao, pa, može koliko to restoran ili bar, ovo je Da, ne, nisam, nisam fan. Ali Ugly Tuna kao ime bi bilo bolesno. Ko ono u engleskoj, kako imaju one pubove, pa je onda kao The Horse and Radiator ili neki kurac. Uvijek je kao ono nešto. Sada si pogledao radijator to tjedno, jedno palo na pametjeli. Ja ne, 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 ne znam mojero, ne čemu pričaš, ne postoji radijator u ovoj sobi. Ali bi bilo cool ime, actually. Dobro, e sad, unta to kompleksa, Znači, imaš ulaz koji je, ima pokretne skale i normalne skale. A da ima pokretne skale, onda slučajno amerikanci ne bi hodali pet jemenih skala. I onda je gore, imaš bar s jedne strane, s druge strane imaš ulaz u kino i taj, taj dio. I imaš jedan dio koji zapravo vodi neka vrata, koja vode do tog dijela gdje su ljudi koji su radili, znači, u i restoranima, dole imali nešto svoje, nemam pojma. Uh -huh. Neki, neki dio. zajednički prostor, okej. Okay. I tu je bio neki construction work, znači radilo se, jer je to bila nova zgrada. Mm -hmm. Dosta radova je bilo. Okay. Tako da se tu da isto moglo potencijalno proći, što će biti bitno. Sad dolazimo do 9:56 On je zvao Alexis, svoju curu, mm -hmm. da kaže da je Emi. Gotovo je između nas. <laughs> I da čekamo Emi, volim te, bla, bla. I onda je ušao u bar. Mm -hmm. U baru su, znači, šoc. Šoc, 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 šoc. I onda su, navodno su kao tamo bili kratko, i ona, jer to je obično bar hopping time moment, onda su išli dalje u neki drugi kafeđe u deset i po, i onda su išli u treći koji zove Brothers i tamo su ostali većinu večeri, mm -hmm. do jedan do 1.15. kad su se vratili nazad u Agletuna Saluna. Okay. I tamo, Tamo je viđen, znači na CCTV-u uh -huh. kako s ekipom dolazi. Uh -huh. On je bio sa tim Clintom i sa još jednom njeg njegovom fredicom od Clinta. Okay. Ženskom i kao to. Oni su neki friendovi, ali stalno su zajedno. No, možda je tu nešto još više, ali uglavnom. Uh -huh. Neki situationship čudni. Da, sad Brian je pričao s nekim curama s faksa okay. i tu je bilo jako puno flertanja. Okay. On je navodio ima dao svoj broj. Uh -huh. znaš tako neke stvari. Čisto ako imaju medicinska pitanja neka. <laughs> on, ako imaju pitanja o mikrobiologiji. <laughs> zašto ne? I raspitivo se okolo za after, jer ti još negdje ići dalje, jer mislim ovo Amerika, ovo se sve se u dva sata je fire und. Istino. I u 1.55 na CCTV-u je zapravo zadnji put viđen. Uh -huh. Kraj tih skala, uh -huh. kraj, znači vidi se sa kamere uh, da, su, da je taj, da su te pokretne stepenice, sa strane uh -huh. su neki uh, security ovi osigur osiguranje, a on, on znači odmah ispod kamere priča s, s tim curama u principu uh -huh. i onda na jednom pođe Off camera, znači ne vidi se. I prepostavljaju da je opet ušao u bar. Okay. Ali realno nismo posto sigurni. Da. Ali svi kažu kao ne, 100% je ušao. Mm -hmm. Ali ne mora biti da je ušao. Full ne mora? Da. Okay. I rekao je Clintu, idem ja pričam sa bendom. Okay. Jer je band bio isto tu. By the way, tamo i band, ono sve u tom, u tom baru. <laughs> idem, ja pričati, idem, ja njima reći da oni mogu ovo malo bolje. Da. <laughs> idem pitati da li mogu svirati ja. Znate, dečki imao sam ja band u Kao i se bože, evo ga na. Da, a band kasnije, kad su ih izbitivali, uh -huh. su rekli da se uopće ne šede Ali može njima ali moš, moš misliti. Ono, ka, kao prvo, fakat je moguće da je došao je, e, dečki, on kao pusti, sviramo. Moguće je da je došao do njih. Ma nakon, kužiš, nisu, nisu oni svirali u dva, u, ako se u dva zatvara, A, nisu oni u dva 55. manje, da, A, pet uh, svirali. Znači oni su završili, ja pripostavljam da su kupili stvari. Tako. A, pa onda je I, dolazi, su, ja. I onda, došo I onda došao i vas da tako neko dođe priča s bendom, bla, bla, da. bla. I on, oni su rekli, kažem, da se njega ne sjećaju, ali bili su neki drugi njihovi frendovi tamo, A. isto, bla, bla. I u jednom trenutku su oni izišli kroz drugi ulaz, mm -hmm. to je izlaz, i nek su da on nije bio... Mm -hmm s njima i da nemaju pojma okay. koji je on uopće. Tako da ne znam jer je on uopće došao do njih došao ili faka priča s njima, možda oni lažu, nemam pojma. Mm -hmm. Uglavnom, Bendy Clint i njegova ova frenica su njega čekali vani. Mm -hmm. I kao, hm, nema ga. Okay. Gdje je, gdje je? Nema ga, pođu unutra provirit, provire WC, bla, bla, nema ga nigdje. I kontaju, jebote, sto posto je otišao ča, nije nam se javio, ovim možda... zovu ga, on, njemu je mobitel ugašen. Aha. Znači jebi ga, nemaš baterije. Da. Fajn. I konta je ok, 100% energy pošao, ide mi ča. Malo, malo pre malo truda. Da. Ja bih rekao. Ja bih isto rekla. Malo se, ono, malo se zadržite, malo još napravite neki krug okolo, malo pitajte. On je neko, sam. Video, on je sam. Mislim, ko zna, možda je on imao naviku da, tipa ono, zgodni, mladi, uspješni muškarac, hmm. možda ono, ako bi nestao, bi bila, a, samo je otišao sa nekom ženskom. Da, navodno je on znao tako nekad napraviti, istina. Kužiš, pa da, ali... Da, u, u jednom, da. Jer u jednom trenu, mogu ja razumjeti ovu stranu, jer u jednom trenu kao ono, e, ajde, mi smo tu, on kaže, o, idem ja samo razgovarati sa bendom, i ti kažeš, okay", i završi, ideš ga vani čekati, njega nema, a već je napravio to, ono, ne znam, sto puta, hmm. i onak samo, gle, dva ujutra idemo doma, on je traži neki after, koga boli kurac, fuck, him, fuck him, ono, ako nam se ne želi ne javiti, neko u kurac, što Možda su zažalili sada, da. ali razumijem to. Jer meni bi isto došlo ono da, da je neka, neka takva osoba i da samo nestane, bilo kao, fuck, nije me briga, odlazim. Ja za ženu ne bi, na primjer. I to isto, to je, dru, to je potpuno druga e. stvar. Tako da činjenica da, da on samo onak klik koji je nestao, su, sutra će <laughs> Faj, se javiti. što god ali toda to da, kuži, mi, lako mi sad možemo ono sa, sa znanjem da, da. što se dogodilo, godilo, reći kao, o, oh, pa trebali smo još malo pričekat, potražiti okolo i tako nešto. U, da, tom, istina. u tom trenutku ti nikad nije, ni na kraj pameti da možda se istina. nešto desilo. Sutra su ga zvali, svi su ga zvali i Aleksis, svi su ga zvali ništa i onda su došli do stana i vidli kao, aha, pa auto je vanka, uh -huh. ovi, ovi klinti ova vidi auto je vanka ma dobro 100% so, so posto da je mamuran ono jebote samo se ne javlja ono nema mm -hmm. pojma kao fajn. međutim Alexis se faka zabrine mm -hmm. i ona je došla i do, vratila se doma u nedjelju znači mm -hmm. ovo je bilo u petak navečer u nedjelju i ode do njega i vidi da je tamo u njegovom stanu sve mm -hmm. samo nema njega mm -hmm. i nema naravno njegovog mobitela na primjer novčanika znači ove stvari ki ga je nosil sa sobom. Kad je zašel van. Kad, tako je, ko ga okay. ni, ono, kad je bil v petek vanka. Ona zove čač od brana, kaže, kot, gleda, takva, taka situacija, ja bi ovo prijavila policiji, on kaže, ja se slažem, zovu policijo, policija kaže, ok, razumemo, uh -huh. ampak, verjetno je on se negdje napio, kdo zna, mm. after, za trajati par dana, za šono. Mobitel je možda izgubio, možda mu se jednostavno gasio. Ko zna? Kao, vjerujem da nije prvi put da se ovako nešto možda desilo tamo u policiji. Da bi neko prijavio nestanak nekog studenta, koji bi onda bilo kao, Ha on je bio samo u nečoj sobi, neki dorm room, neki stan, moment, mm. po par dana, i onda kao, aha, tu si. Zabrinuli su se ljudi na puni mobitel. Da. Mogu vidjeti to, ali ovo nije. Ovo nije to. <laughs> A u ponedjeljak jer oni su trebali letit mm -hmm. za Miami u ponedjeljak mm -hmm on nije došao, naravno. Da. I ona je bilo kao, ok, sad stvarno sam početi tražiti. Da. A sad je već prošlo ono, skoro četiri dana i to je... Val, nije, petak navečer je prošlo dva dana. A dobro, sobota, sobota ponedljak, ako krenu po tražiti da, krenuli su i regi su da su, naravno, išli tamo u bar hmm. i tu cijelu zgradu fu pročešljali. Ja sam, ja sam slušala intervju sa jednim od tih detektiva koji je rekao stvarno da nije bilo šanse da je on bio negdje tamo, mm -hmm. da ga oni nisu skužili. Ono, da su doslovno um, odvijali um, šarafe, otvarali svakakve... Panele, da, da, neke baš da su, zidove i tako. Okay. Baš da su gledali, da ne bude kao slučajan ili što smo imali nedavno. Tako da, generalno, fakat mislim da on nije bio tamo. Okay. E, naravno, sad su bile neke dojave, bla bla, vidjeli smo ga tamo, vidjeli smo ga vamo, vidjeli smo ga u butizi međutim, ništa od toga nije, bilo, nije bio on. Međutim, navodno je njegov mobitel nekoliko dana iza... Mm -hmm ima neki ping. Kao da je upaljen? Da. Mm -hmm. Tako da, to je interesantno. Zanimljivo. A nikad nisu našli mobitel? Ne. Ok. Znači, moguće je da je mobitel samo bio negdje, da ga je neko uzeo, upalio, možda rekao ne, možda ne. Bacio ga, nešto tako. Da, možda. Ok. Njegove kartice bankovni račun, Znači niko nije ono nije bilo uh -huh. korišteno i onda je jako brzo zapravo njegov čača sve zatvorio, uh -huh. račune i to, jer to su mu savjetovali kao da ne bi se zloupotrijebilo, uh -huh. da ne bi neko ko zna da je nešto, šta ja znam, pokušam, nema uh -huh. pojma. Što je interesantno, jer u petom mjesecu je njemu neko provalio njegov stan. Ok. Da. I onda je bilo kao, ha čekaj, da nije to možda on. Aha. Možda je on ušao uzeti te neke svoje stvari. Ok. Možda nije mu ključ, možda nešto ali Aha. nije, jer nije ništa što je uzeto, kao bilo je očito opportunity, nešto ne, da, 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 da okay. Mono, ne znam, laptop, nema pojma, nešto da, da. tako je uzeo, okay. su uzeli. Hmm. E, Naravno, oni su doveli i pse tamo kad su pretraživali i... Da e, se imaju igrati s nekime. Da, <laughs> se. evo malo Nek za pauzu spomisli, On intervjuje sa papis, ja sam, <laughs> evo samo malo za pauzu, samo pesik, pesik je ulazi. A, Terapeutski psi. Oh. Jedan od njih je vodio skroz do Wendy'sa. Wendy's je blizu Satojere, tamo. Zato jer je iz dotravu. kao tamo, onda više nije. <tip> onda je rekao, mm, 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 možda neki break, neka, neki gablec moment. <tip> Tražili su ga također po rijeci obližnju i tako po svim tim nekim, možda nije upo, da se nije nešto dogodilo. I kad su ispitivali, normalno ispitivali su sve ljude koji su bili tamo, ispitivali su to Clint, taj tu frenicu i bla, bla. I Clint je jako brzo uz odvjetnika Okay. i oni su predložili da ne priča s medijima mm -hmm. i da ne uzme poligraf iskreno, jako puno ljudi kao apsolutno ja, to, ja to je točno, to ja jer ja, ja mislim da on to nije napravio da bi on sad bio u jevinom zatvoru jer bi mu oni nekako, na bi došli nešto, do te priče da, da je on nešto napravio da, da, da. Mislim možda je, kraju, na kraju krajeva ne znaš na kraju krajeva možda je, ali to je doslovno nešto što bi ja napravio, da. ja bi odmah uz odvjetnika ne bi uzimao njihove poligrafe ne. miss me with that shit da. i ne bi pričao s policijom, fuck you Baš. Mislim, pomogao bi ako mogu, ali ako ne mogu i sad tu već nešto je... Mm. Zato što su... Uh, pri, bile su priče da su se oni dvoje malo svađali. Mm. I ona zamis to tek. Da, i onda znači, dođeš ono na eh. nekoj intervju i kaže ti a rekli rekao su nam da vi baš niste bili u zadnjem vremenu u najboljim odnosima. I tu ti je već kao ono... Mm, da. Lujera. Fuck you. Ja Yo bi isto definitivno od odvjetnika. No. Mislim, mi smo već o tome sto puta pričali, ja mislim koliko poligrafi uopće nisu sto posto točni, da Ma se da. može krivo interpretirati, da. bla, bla, plus ne možeš to donijeti na sud, znači drop them, zašto uopće doslovno, više to postoji? Doslovno ne postoji ništa drugo, nego da ti neko može reći, o oh, to, to je čak ti može lagati. I ono kao ti nešto, ti nešto kažeš, onda kaže, o, oh, to je bilo neki, neki, neki pokret, jel to misliš da, je to misliš da ovo nije to zapravo istina, I onda je sta, samo učinjenica u tome da se ti zbuniš, i ti možda nešto, nešto priznaš. Jer da. oni neće moći uzeti poligraf i reći na sudu, o, vidite, tu se malo više zatitrala linija. Ne, nemojte uzimati nekakve fucking poligrafe, osim ako nisam na onom na intervju. Na da, tako je. <laughs> je ta, zbog ja je voljela, ja voljela da mi uzmemo jedan poligraf. Ja da, da. bi se upio. <laughs> ne, ne, može. Moramo to možem. organizirati nam. Hvala. Manu vas. Ako znate nekog s poligrafom i ko zna čita to... 8.9 devetog 2006. na godine, Aleksis, je reka da je ona stalno zvala njegov mobitel, mm -hmm. čisto ono, neki vojsmil moment i tako, i da je jedan dan, taj, mm -hmm. on zazvonio tri puta mobitel. Oh. Znači, do sada je odmeđu vojsmil. Ok. govornu poštu. Uh -huh. Sada je zazvonio tri puta. Međutim, onda su so oni, naravno, kontaktirali telefonskog operatera i vidjeli, ok, možete li provjeriti što je bilo. Mm. Di je, što je? Glič. Samo slučajnost. Mm. Hvala. Hvala, za, hvala na ničemu, nikada. Zavisno, Jebeni ka tako, operateri. Da, kad se tako ponadaš kao možda ipak možda... Ne može biti gora stvar. To smo imali i sa onim likom koji je isto dobio onaj poziv na avionu u prije par, sa mo, mm -hmm, mora. Mm -hmm, da. Koji je dobio poziv i onda kao nije bio nitko i onda kao, da li je to možda ona, da li je neki... Da. Onda, doslovno, jel ja se može ikad, drugdje, dru, ikad drugi <laughs> put dogodit, nego se baš sad mora deset kad... E, također bio je koncert od Pearl Jam-a na koji on trebao ići, naravno nije mm -hmm. došao. Eddie Vedder iz Pearl Jam-a je rekao rekao da je on znao da je nesto, bla bla bla, mm -hmm. neka bilo ko, ko ima nekakve informacije, molim vas dođe, okay. onda oni si dođe <laughs> u backstage. Da, tu, u backstage, Sjer, imamo, bilo, imamo bilo, koja, bilo koja mlada žena koja ima informacije o ovome, molim vas u backstage. <laughs> Nastavili su pretraživati rijeke zato što ima jedna teorija kao ovaj neki serijski ubojica, smiley face killer, bla bla, uh -huh. bla potencijalno postoji. Ja ne znam šta mislim o tom i vaš. Jer jako puno, ja mislim 45 mladića je naš, nađeno mrtvih kraj neke rijeke ili jezera i tako. I često je bilo neki smiley face, mislim kao nacrta negdje. Aha, okej. Okay. Mislim, realno, jako ih je puno suđe, ja bih rekla. Je li to... Kao grafit. Jel to znači da da nije potvrđeno da postoji nije. neki smiley face killer? Nego je to kao teorija? Da. Zanimljivo. Te sve neke teorije kao, aha, neko um, mladići utapanje, tapanje, ne, Meni je to sve malo ono kao, ah, oh. Come on. Hmm. U Manchesteru je bilo isto, ne, jako puno kanala tamo ima hmm. i svako malo bi neko, neko bi završio. Sam. Zato što su oni mrtvi pjani, vodeju sami. Pade unutra, udare da. se u nešto glavom. Tako je. Kao samo... I onda je bilo jedno vrijeme kao, u možda je hmm. neki The Pusher ili nešto tako su smisli. Znači, gao, the neko ko pusher. čeka I te, te gurne ljude u... i samo te gurne u kanal. Kao... Malo smiješno, ali <laughs> dobro. Um... Fakat ne. Ono, ne, ne. <laughs> Zašto ljudi imaju takvu potrebu izmišljati neke da, da, da. ekstra stvari kao da to nije dovoljno, A zato no, ljudi je, Zato jer je, mislim da je fakat postoji jedno vrlo, vrlo neugodni randomness u, u tome da aha, ti si samo dogodila se nesreća, pao si, udario si glavom i utopio si se. Kao toliko je toliko je ništa toliko mm -hmm. je nisi ni kriv ni dužan nisi ništa napravio ni niko tebi ništa napravio nego se samo desilo mm -hmm. i toliko ne želiš vjerovati da je nešto u životu toliko okrutno da će samo se tako izabrati ono prs sudbine da će izabrati ti ćeš pasti u kanal i umreti, nego želiš imati nekakvo aha ono barem ga je netko ga je ubio zato jer je manijak neki naletio na njega što je isto vrlo random i, i slučajno ali no. je barem ono nekakav aha ne, neki veći moment, neki motiv, nešto je bilo iza toga, a nije samo slučajnost. Ano, okam zreze, uglavnom da, je da, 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 ono što da, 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 ono što, da, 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 što ima da. najviše smisla zapravo. Zanimljivo, znači moguće da, <laughs> sviđa mi se da smiley face killer, ako postoji, onako mi se cijelo vrijeme kao, pa jebate koliko još smileyća moramo staviti okolo, <laughs> Doslovno je pored svakog, u, u, p, svakog lika ubijem i stavim smajliče i svi govore kao, pa ne, ima puno smajliča okolo. Nisam baš siguran, većina je mojih, jer sam ja ubio 45 likova i stavio okolo smajliče. Jebem mater, koliko veći smajlić moram staviti. U devetom mjesecu 2008. godine bio je neki uregan u Ohaju i njegov čača je poginuo. Palo mu je drvo doslovno na glavu ne. i ubilo ga da katastrofa. Ovo je neki final destination s njihovom obitelji. Jebate, zamisli tog brata, ono. Znači, mater mu je poginula, brat mu je nesto. Nestao i stari ono čači, umro u uraganu. Zdrava. Ja, dobro. I stavili su osmetnicu online, kao ono, da svi ljudi znaju. Svi da ljudi znaju da ono svi, svi, znaju. I neko je komentirao, Dad, I love you. I u potpisu kao Brian, crtica Virgin Islands. Ne. Naravno ne. da ne. ne. I oni su tražili, ali naravno da opet moraju ispitati sve, znaš, odakle to, tu dolazi no, babla no. i bla. I postanu, iz nekakve knjižnice u, uh, u Ohio. Mm -hmm. Tako da Apsolutno, znači prezirem. To je neki klinac koji, koji nema ni mozga i empatije ničega i samo je napisao to kao ono. Šta Piška radiš? I ono, mislim, ostalom da je Brian, jer realno on bi vjerojatno došao ili na, nas provodi ili bi da. nešto, ali ono, ne bi tako javno napisao. To i, i napisao, se, Brian i ono, Brian <laughs> znači Možda adresa nekada. <laughs> Neku razglednicu ako želite poslati. <laughs> What the fuck, da ne. To je baš dno. Dno od osobe. Baš, da. Da. Kogod je to poslao. I... Sad so, je Brian i otkao ono, pa, mislio sam da bi možda... Pa je iskreno isto. <laughs> da, i zapravo Dnoje je jako je onda da. isto. Da. se omeđu vremenu, ona je nakon nekoliko godina uh, završila je medicinu, by the way, i udala se ima djecu sada. Znači, she's the her best life. Pa, iskreno <laughs> Bolje kurec. A kako, kako, ti, kako si prošla ovo sa Brianom? S kime? <laughs> Mislim, on joj je varao, tako da je... Nije... Ne znamo je li varao. Možda. Ne možemo sada nije, tako reći, nije, ne znamo. Dobro, ne znamo. I sada, jeli ostaju te teorije, znači, što se mogu dogoditi? Jer ne postoji, kao ne postoji dokaz. Ne. Nema, nema niti jedan ne. dokaz. Znači, ne, e, o, svi se malo previše po meni oslanjuju na te CCTV-e. Jer mm. rekli su kao, da taj CCTV, oni su ispitali sve ljude koji su dolazili i odlazili, za svakoga su viljahata ha, ta osoba je došla, sada je pošla, bla, bla. I dobro, okej, okay. mm. to nije jedin ulaz, znači, nemojte me jebati. Ja mislim da tu postoji previše mrtvih kuteva. <laughs> pun intended, da. <laughs> i crnih točaka i svega što ti ne možeš jednostavno vidjeti. Pa pa što? Ona. I kao oz, Ivanka, aha, nije bio niti na jednom CCTV-u koji su okolo kamere. Dobro, ali mislim, nismo mi Big Brother-u jebote. Da, da je sve znači, nije doslovno, doslovno sve, da. Tako da, ja prepostavljam da je on mogu izići, ali ok, e, ljudi kažu kao možda je to neki cover-up, možda se nešto dogodilo kad je on ušao u bar, i mm. kao neka svađa nešto, mm. on sa ovima iz bara se posađu. Sa bendom, rekao sam ti Ili sa bendom, <laughs> da. Da, da, to, pa to kao, mm. ili sa bendom, ili sa, ovima, sa ljudima koji rade tamo. I da je onda bilo neko stranje i da su zapravo oni odlučili, ok, ono kad su, da je ono, ono ili ubijen ili mm -hmm. se neka dogodila nesreća, da su onda oni rekli, ne, ne, mi ćemo sada to zataškat. No, zašto bi to radili? Mislim, malo mi je to previše... pa ne mogu, jer inače se zatvorit ću Agli tu na saluna. <laughs> ne mogu to riskirati uopće. <laughs> I toliko ljudi tamo, no ne znam, to, to im ima najmanje okay. smisla od svega. I to je znači ako je puno ljudi, što je više ljudi upleteno u nešto, da. to se manje može sakriti. Da. Da. I ako ti imaš ono, ne znam, par ljudi koji su još bili unutra band konobari i tako mrešti. Kao doslovno to znači da bi trebalo imati više ljudi na istom mjestu koji bi trebali biti ok sa time da sakriju mrtvog lika i da nikad ništa ne kažu da. u vezi toga, što je nemoguće. Ja mislim da ti ne možeš naći troje ljudi koji će biti ok da. sa time. Neko će u nekom trenu puknuti i biti kao ovo... Da, slažem se. Čak i ako ih je bilo i manje... Ka... Mislim, to, ne, jednostavno mi znači, nije dovoljno... moraš naći ono nekoliko psihopata će, koj, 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 kojima će doslovno biti ok da ne sakrićemo ga i onda vidiš obitelj kako tugo je za njim i vidiš ljude koji ga traže i vidiš svu tu medijsku pozornost i ti si i dalje kao mm, ok sam s ovime. Da, ne znam, ono, možda, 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 je bila, možda je bila jedna samo možda su bile dvije osobe, možda, ali svejedno, meni ta cijela, sve. Teorija mi... A šta su napravili s njim? Šta su ga onda sakrili u, u kutiju od bubnjeva i onda su možda ga... Možda u smeće, zato što kao smeće nisu mogli... Pretrživali. Mislim, jesu, zato što su odnijeli već smeće. Ne znam. A mislim, našli bi ga u landfillu. Nemam pojma. Meni je to malo prenatignuto. Također, druga teorija je da je on išao kroz, kroz taj renovacijski dio i da je upao negdje i da je bio pjan, mm -hmm. jer je da je upao, možda je lupio glavom, možda nešto, možda se ne svisli, možda je nesreću i mm. poginuo. I da su onda ljudi koji su došli u ponedjeljak na posu mm za cementirani njega bez da su pogledali u tu rupu. Nešto no, samo na posao upa, e, upali ovo za cementiranje tako je, tako je. neka ide, aha, ba, tako. Dobro, možemo samo pogledati. Ne, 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 nemamo mi šta gledati. Ne, gledat. Gledali smo mi, smo mi u petak. Pripre, pripremili smo točno iskop kako trebamo. Stavili smo svu armaturu koju smo trebali. Sve smo pripremili kako smo trebali točno da imamo ovu rupu u mrklom mraku koju možda nećemo sada osvjetliti, nego smo i pripremili beton, cement, da. nešto smo pripremili već prije toga. Tako da, molim te, ne gledaj u ovu vrlo, vrlo plitku rupu koju imamo ovdje iskobanu i samo ćemo i pustiti. Da. da. Ne. Full loop. Full ne. Naš koliko se ljudi na ovo hvataju, ja to ne mogu opisati. Ne. Onda imamo moment... Uh, Tipa ako je upao neki bunar ili neku... Ono, ne, zato što su, su oni radili... Što vrlo duboko. Zato su radili uh, lift, ali mm. taj lift nije bio toliko duboko. Rekao je ovaj policajac da je bio tipa four feet, znači to je ono šta metar i... Four feet je da. doslovno metar, da? Da. A on je ono six feet something, <laughs> But... tako da... Ne, ne, ne de, definitivno ne. ne, ne glupo nikako, je. Nikako. Ja, naravno, imamo taj moment, uh, on je pobjegu i započeo novi život. Šta mislimo o tome? D ne. Ne? Ne. Zato što je doslovno sve ostavio. A mislim, odakle, je, Odakle ti pare, To je vrlo točan način za započet novi ovaj pa život i pobjeći. I baš mrtav pijan odlučio otići. Zašto ga niko ni, nigdje nije vidio drugo? Jel, jel, je on bio pijan? Stvarno. Zašto ga niko nikad nije vidio da dalje? E, putovnica, kako ćeš otići na, neko, na neki otok? Ja, ja se slažem. To je vrlo teško, ali to su upravo stvari koje riješiš na način, to jest na točan način, ako planiraš započeti novi život. Ja ne kažem da, je on, da ja vjerujem da je on započeo novi život, ali ja želim reći da se neko stvarno potrudi i kaže aha, ja želim ostaviti sve ovo iza sebe i želim započeti novi život, da bi se potrudio napraviti neke određene poteze, da, to Malo ne, dramatični. da ne ostaviš to kao nekakav... Malo dramatično, petak na večer, hmm? i ba, e, ono, imaš s ovom te kupio si karte za, za Miami ovo, ono. to, je, to je dobar dokaz oh. Dobar dokaz je imati planove meni je, gl meni je, meni je glupo taj moment da on ide vanka i da ide u bar i ona kao na jednom, to, to je to, sad on nestaje. I da nema ništa sa sobom, da nije uzeo ništa baš sa sobom. Pa mm. zato jer je ono dovoljno dugo planirao i dovoljno je sve isplanirao da ima ono nekakav ormarič. Nečem... stvarno to misliš? Ne, ne mislim, ali mislim da neko želi to napraviti, da bi mogao napraviti tako. Zašto ne? Za, za, ja sam siguran da su ljudi započinjali tako novi život na načine da ti ne bi onda mogao kao ući u njima pa jebote, ono witness protection, mislim, moment, ali kako te ne naši ovi iz vlade, mislim da on, ono šta, neki uber brain, mislim, znam da je ja stendirao medicinu svaka čast, ali daj. A, to da ne znaš? <gled> ne, me nerviraš, samo iskreno, nerviraš me sada. Pa to, je, me. to se često događa. <laughs> <laughs> ja, ovo je tako glupa teorija, znači nema šanse da se ovo dogodilo, nema fucking šanse i ono šta... I ona, I ona, je napisao za čačenu osmetnicu, je Brian to, je, to je ta teorija. Ali ne, mislim, mogu <laughs> so... se Mislim da nije to, zato jer Kvala. nema, nema razloga zašto bi to napravio. A, kao, je bile, zato što on nemotivan i sad izgubio majku i kao kurcu i pre, presing i... Pa znam da ne. Ne, to nema nikakve veze. Sa time, i još ima ono, i brata, i oca, i obitelj, i prijatelje, i, i karijeru, da. i gdje bi se, šta bi... Dosta ono, samo se preseri legendo kao ko da. bi, mislim, nemaš ono... <laughs> nikog, nikog ne bi bilo briga. Da, da Ali, je samo rekao svima, amo, da. amo ča. To jest, ja idem ča. Možete da. me naći tu ili ne, ili ne možete me ili naći. Da, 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 da. Osim, oso imaš ono, diplomu mikrobiologije, ne možeš, nemaš neke baš skillove druge. Može praviti koktele na rubi. Da, možda, nikad ne znaš kakve koktele radi. <laughs> Očito je jako dobro, nije nađen. E, Posao ide biznis na Biznis gori. <laughs> <laughs> ne znam, ta cijela, kažem ti, svi, to, a, CCTV, bla, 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 pa onda su gledali ljudi sto tisuća puta te CCTV-e, ovo ono. Ja mislim da on ne bi namjerno izbjegao u CCTV. Jer mm. zašto bi to radio? Mm kao ako nije namiravo nije jer ne vjerujem da je namirao nestati da, da. znači samo je prolazio gle ja, ja prepostavljam da, da je ja on ja mislim ovako... da te kamere stvarno nisu toliko to što si rekla nije to big brother da. nisu te kamere toliko postavljene da ti sad ono nemaš nema, uopće ne postoji put kojim bi ti mogao izaći iz ovog, da. ne vjerojatno ono slučaj da možeš samo proći van. ja mislim ovako da se dogodilo jer tu je bilo par ulaza. I onda su bile neki, neki momenti da jedna kamera kao da je jedna kamera po, na pokret. To je kad se otvore vrata, onda ti pena tamo. Okay. Ali kao nešto i s tom kamerom bilo. Pa onda, ne znam, ova Wendy's uopće nije snimala. Pa ne, ne mogu tamo vidjeti mm -hmm. ili bio. Bla, bla, bla. Uglavnom, ono što ja mislim da je najvjerovatnije da se dogodilo mm -hmm. je da je on otišao na, na u bar. Možda je pričao s nekim, možda nije. Možda je bio pijan i bio se ima napuran i se izugao nakon. Da, da. Ja sam bila... I na koncertima tisuću puta kada sam ih ide organizirala ili znala ljude koji sviraju, onda bi iza toga stvarno ostali skupa i uvijek bi pošao na drugi izlaz. Mm -hmm. Uvijek. Mm -hmm. Jer se zatvori ovo tako da ljudi ta, idu ča. Ljudi znači, svakoga. Ako su svi pijani, ne želiš da se studenti vraćaju u baru dva ujutro Znači, ta, ta vrata su gotova, ima drugi izlaz. Da ne govorim da je moguće da je jednostavno pošao na taj construction izlaz, mm -hmm. jer oni su rekli, a da, je dosta opasno, pa šta će on jebate, mrtav pijan gledat o health and safety, opa, da, možda ne bi trebao ovu ići. Ajme, tu su ljestve i e. pašljivo. Samo iziđe tu, da, i onda mu se nešto dogodilo. Mm -hmm. Nekoga je mm -hmm. ili, ili ukrcao auto, mm -hmm. pa ga zato ili tipa je možda pošao on u Wendy's da. a možda jednostavno jer nemamo kamere, nemamo kamere ne znamo možda je pošao u Wendy's, možda mu je neko rekao, ajde ja s nama na after party da Dođi s nama u auto, bam, nešto je dogodilo. Da. A šta se dogodilo, exact. ne znam, ali ja mislim da je Tu su već poguće, uh, tu je već moguće da je neko zataškao nešto, ako su oni, na primjer, ako je otišao sa nekim na after party nekakav, negdje su došli i mm -hmm. on je umro na neki način ili slučajno ili ne znam, da li su tu spominjali ikakve droge ili nešto tako ili je samo alkohol bio u pitanju. Pa kao neka trave eventualno, ali okay. ništa Znači ništa teško. ono tipa predoziravanje ili neke takve fore, mm -hmm. ali ono, ne, nešto slučajno da se desilo i onda je moguće da su ono neki studoši i rekli kao, ok, možda, možda, bi ovo trebali prikriti, ono, naša budućnost a joj, mi smo ubili nekoga. Tu već vjerujem, mm -hmm. jer je oni ono, niko tu nije, niko nije pitao nikoga. Oni su, ne postoje u priči, ne postoji priča kao, da. aha, on je otišao dalje s ovim ljudima, pa ajmo ih ispitati. Nego oni cijelo vrijeme imaju kao, aha, mi nik nikad nismo niti blizu ovog slučaja bili. Moguće. Moguće. Ili je smiley face killer. <laughs> Nekad ne znaš. Jer gledaj, ako je, ako je on, na primjer, otišao kroz ta vrata, pa je skužio, aha, ipak neću uda kroz, kroz construction, možda se je vratio i skužio, a fuck, bar je isto zatvoren, neću moći tu da, Možda živi u bo, tavanu bara cijelo vrijeme A su, zvono su sve češnje, kao i na krovi sve, sve su, svugdje su gledali, tako da nije. Mislim, kao i taj detektiv je rekao da je moguće da je on izišao. I to to što ljudi toliko guraju taj neki moment toga da je on ušao u bar i više nikad nije izišao iz njega. Mm -hmm. Fuck off, izišao je 100%. Znači, sto posto. Znači, u to bi se kladila, bi se u u ovog, našu kancelariju. Bo, Se, se, da on izišu iz nje. I da se ona nešto dogodilo. da. da, slažem se. Jer taj CCTV moment je previše. Previše tu postoji rupa da bi neko na tome gradio slučaj za to gdje je on točno. Da. I ako je izašao van, onda je stvarno sve moguće. Moguće da je bio jako pijan, moguće da se neka nesreća dogodila, moguće da ga je neko baš ono targetao, išao ubiti. Da. Možda ga je neko skupio autom je, doslovno, možda ga je neko da. udario autom da. i onda ga ukrcao, kao što smo vidjeli u Srbiji. Tako. Nedavno je bio slučaj male djevojčice, koje su ubili Tako. i ukrcali. Ali um, smrt mislim da je tu jedino, jedino što Absolut, opisuje na, na vrlo a ne znam, točan način, ne želim reći na točan način, ali na ono, opisuje sve što se moglo kasnije mm -hmm. dogoditi. To je sve što se nije desilo kasnije, opisuje smrt Da. Tako da, da. A šta vi mislite? Možda je neko od vas baš radio neki full deep dive i zna više detalja o ovome. Mm. Mislim, meni jednostavno nije, nije mi toliko interesantno da sad idem baš... Jer naravno, pogotovo na Redditu, na primjer, da, da, da. to je ono rupa bez zna. I onda opet nemaš neki način za profiltrirati te informacije. Šta je točno? Šta jer, aha, točno šta jer je, jer je ovaj user, ne, ne znam, zvonko 567, je li to što on govori e, znam zapravo... 5, 6, <laughs> to je <laughs> <To> dobar lik. <laughs> ja sam zvonko 5, 6, <laughs> uh, Je li on stvarno ima tu provjerenu informaciju ili izvukao no. nešto iz guzice i napisao, mislim. Naravno. Tako da, s tim da, još, s tim da ovo još ima manje nekakvih dodatnih, ne znam, priča oko svega toga i dokaza i nečega, nego tipa ovi neki drugi nerešeni slučajevi koji smo rišali, mm. koje smo, koje, smo, obrađivali. Ono, baš je fakat lik samo radio što je radio, otišao vani nestao. Da. Nije da ima ono kao nekakvi motivi, nije da ima nekakvi drugi igrači mm. u ovome. Ono, ljudi se hvataju za ovo koje uzeo odvjetnika i da želi uzeti poligraf, to je jako sumnjivo. Ne, fakat, jako nije sumnjivo. Zaborila sam samo još reći da je 2019. neko slikao nekog beskućnika u Meksiku mm -hmm. i kao full liči na njega. Mm. I oni samo sa sombrerom. Da. Is, isti on, samo ima sombrero. Da. i, I gritu, na naravno. Da, da. I kao huh, kao ja nije uspio do otoka, ali evo na cesti ima uh -huh. Ne, oni su rekli, FBI je to gledano, imali su nekakav facial recognition moment nešto. <laughs> to su da su uzeli sliku i rekli, ne. Usporedili dvije slike. Ja Da. <laughs> I to je to, tako da nije, uh, nije, nije. on. I to je to, baš recite je imate kažem neke teorije ili, ili ste kao i mi na, na, na strani istine. <laughs> to su jake riječi, dobro. Uh, ok, super. Hvala puno. Konačno smo gotovi sa ovim nerješenim slučajevima. Možemo se da, vratiti. Malo, malo naponi postali. Što se dogodilo? Što? Ne znamo što Jel se dogodilo. Moglo ovo se moglo ovo desiti? Ne znamo. Ne znamo ni mi. Ispričavamo se. Ne znamo mi ponekad sve. Ne ispričavamo se. Tako ja se ispričavam. Meni, meni, ja imam di, u, duboki osjećaj neadekvatnosti zbog ovoga. Wow, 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 okay. I opće to u životu. Ali to je nešto za nekog drugog, a ne za vas. E, u svakom slučaju. E, nastavljamo sa slučajevima koji su vrlo rješeni i vrlo e, točni i iskreni. Barim neko vrijeme. Ja se nadam, da. E, super. Hvala puno na slušanju i čujemo se sljedeći put na mjestu zločina. Bye! Posa.